ovdje danas na kraljevski u kraljevski grad Knin, gdje je kobri, hrvatska vojska, srpskoj kobri satrala glavu. Na današnji dan došli smo da se pokloniti svim našim poginulima, pokloniti i njihovim obiteljima i pokloniti svima živima. Mi smo ovdje u zajedništvu sve gardijske brigade i pričuvne brigade i specijalna policija i naša policija, svi smo tu skupa došli se pokloniti danas i odat počast onima koji su ginuli sa svim oznakama, od puma, tigrova, od svih oznaka hrvatski, tako isto ja kao pripadnik 9. bojne HOS-a koji sam vodio postrojbu do kraja rata, želim ovdje pozdraviti sve naše poginule sa starim hrvatskim pozdravom, one koji su klicali i ginuli za ovu našu Hrvatsku sa starim hrvatskim pozdravom. Bog i Hrvati za dom! Sve!